protekla dva mjeseca došlo je do, recimo, malo žustrih rasprava unutar savjeta u kojima je bilo oprečnih stavova i interpretacija. To je uvijek tako u znanosti. Istina da je možda drugačije strukturiran savjet, da je nametnut nekakav predsjednik, da bi to onda možda bilo drugačije, da bi onda taj predsjednik iznosio usuglašene stavove, pa i one oko kojih ne postoji suglasnost, ali ovdje se išlo na jedan model gdje se omogućuje svakome da ne bude nikakav primus inter pares, nego da svi imaju pravo iznijeti svoj stav sasvim slobodno. Umjesto plodne rasprave koja pristupa stvarima s različitih perspektiva, neslaganja unutar savjeta su ponekad prerasla u otvoreno prozivanje, pa i u medijskom prostoru, bez mogućeg dijaloga među pojedinim članovima, što sigurno nije olakšalo rad savjeta. To je bilo, za mene barem, neočekivano i pomalo razočaravajuće, jer vjerujem da sloboda svakog znanstvenika je da izloži svoje hipoteze, makar i totalno neutemeljene ili dvojbene, i to ne bi trebao biti smrtni grijeh ni za koga. Već, po meni, dodatni poticaj svim neistomišljenicima da protuargumentima na znanstveno utemeljenim činjenicama pobijaju te hipoteze, barem koliko je meni poznato, znanost je uvijek tako napredovala. Umjesto toga došlo je do otvorenog zahtjeva dijela savjeta da se neki članovi izbace, što jednostavno smo ocijenili nekorektnim i neprihvatljivim, i to je jasno i poručeno. To vrijedi naravno za bilo kojeg člana savjeta, koji svi moraju imati osjećaj da mogu slobodno govoriti, bez ikakvog pritiska, iznijeti svoje mišljenje kako god ono bilo.